Razgovor s povodom. Urednica Nevenka Dujmović. Poštovani slušatelji, u današnjoj emisiji govorimo o položaju hrvatskog jezika jučer, danas, sutra, što je ujedno bila i tema najnovijeg broja časopisa Kolo, časopisa koji je u Matici Hrvatskoj okupio niz uglednih jezikoslovaca, autora koji su raspravljali o aktualnim jezičnim pitanjima, kao što su Zakon o uporabi hrvatskog jezika, o hrvatskom jeziku na pragu Europske unije, o jezičnoj politici, pravopisnim pitanjima, o naprasnom ukidanju Vijeća za normu hrvatskog standardnog jezika, kojega je vodio akademik Radoslav Katičić. U Matici Hrvatskoj o toj su problematici govorili predsjednik Matice Hrvatske Igor Zidić, urednik časopisa Kolo Ernest Fischer, akademici Mislav Ježić, August Kovačec i dr. Mario Grčević. U današnjoj emisiji poslušajte što je o hrvatskom jeziku na pragu Europske unije govorio akademik Mislav Ježić. Kad se govori o hrvatskom jeziku danas, može se govoriti naravno i sa mnogo optimizma, ali može se govoriti i sa zabrinutošću. S mnogo optimizma se može govoriti utoliko što hrvatski jezik još nikada nije vjerojatno doživio takvo međunarodno priznanje kakvo mu sada, po svemu što možemo razumno predviđati, predstoji, naime da postane jedan od priznatih jezika Europske unije. Naravno, i do sada je on doživio neke vrsti međunarodnih priznanja, pa tako i ono da uđe u bibliotekarsku klasifikaciju međunarodnu, za koju je profesor Maštrović zaslužan. Naravno da je u dijelu stručnih krugova također prihvaćen, ali nije svugdje. S druge strane, ulaskom Hrvatske u Europsku uniju, on će biti naprosto dobiti takav međunarodno pravni status kakav do sada nije mogao uživati. Ulaskom u Europsku uniju može se reći da su neki drugi mali jezici doživjeli veliku afirmaciju i procvat, među njima, na primjer, irski. S druge strane, hrvatski će, ulaskom Hrvatske u Europsku uniju postati 24. jezik Europske unije. Među tim jezicima to će biti 20. indoevropski jezik u Europske uniji, 4 nisu indoevropska. I 6. slavenski jezik u Europskoj uniji. S te strane, do sada nije niti hrvatska politika napravila nikakvu takvu opasnu ili sudbinsku grešku da bi se ugrozilo priznanje hrvatskog jezika u Europskoj uniji. Ali time nije sve riješeno. Ne samo da postoje brige o kojima je predsjednik Matice Hrvatske, gospodin Zidić, govorio malo prije, o tome da bi se moglo početi računati što je jeftinije prevoditi na 4 jezika ili na 1. Eko postoje još i neke unutrašnje opasnosti i mislim da je dobro da njih budemo svjesni, a o njima se može i u prilozima u ovom bloku dosta pročitati. Te unutrašnje opasnosti su, na primjer, ova. Pa jezici Europske unije nisu neki prirodni idiomi koje slučajno govore govornici koji su postali građani Europske unije. Priznati jezici Europske unije mahom su standardni ili književni jezici. Prema tome, hrvatski će biti priznat, ali da bi uopće mogao funkcionirati, on mora biti standardni ili književni jezik. Naravno, mi možemo reći mirno, zadovoljno, pa hrvatski je standardni književni jezik. I doista, kada bi nam netko rekao da se hrvatski nije standardizirao i da nije standardni jezik, mogli bismo mu sigurno vrlo ozbiljnim jezikoslovnim argumentima parirati i odgovoriti s dobrim razlozima da on jest visoko standardiziran književni jezik. Taj status nije, kao ništa na ovome svijetu, nepromjenjiv.
status standardnog ili književnog jezika imaju samo oni jezici koji mogu služiti, kako je to na primjer definirao pokojni akademik Dalibor Brozović u knjizi o standardnom jeziku, koji mogu služiti kao nacionalno sredstvo komunikacije o internacionalnoj svjetskoj civilizaciji i kulturi. Dakle, samo oni jezici na kojima se može o svemu onome raspravljati i pisati, o čem se na razvijenim svjetskim standardnim jezicima može raspravljati i pisati. Dakle, jezik na kojem ne možete pisati znanost, jezik na kojem ne pišete visoku književnost, jezik koji nije u uporabi u politici i u gospodarstvu, gubi atribute standardnosti. Mi u Hrvatskoj ozbiljno raspravljamo o mnogim pitanjima o kojima je prirodno raspravljati u modernome svijetu, pa tako i o pitanju uvođenja engleskoga jezika na studije na našim sveučilištima. Odmah mogu reći, ja nemam ništa protiv toga da se engleski uvede na studije na našim sveučilištima. Ja imam samo nešto protiv toga da se hrvatski ukloni sa studija na našim sveučilištima. Slučajno je moje dijete i moja djeca su išla jedne godine u školu u Indiji. Tamo postoje škole na domaćim jezicima, to području gdje smo mi bili, to bi bilo na hinskome, i postoje škole na engleskome. Većina bolje stojećih Indijaca u to vrijeme smatrala je, ako si to može priuštiti, da treba poslati djecu na školovanje na engleskome, jer su to mnogo bolje škole. Samo jedna škola bila izuzetak, u tu školu smo mi poslali svoju djecu. Tamo su se djeca školovala i na engleskome i na hinskome, u svim predmetima jednako dobro. Tu su školu St. Xavier's vodili Isusovci u New Delhiju. Dakle, oni nisu smatrali da trebaju učiniti svoju školu uglednom time što će zabaciti hinski, nego time što će obrazovati i na engleskom svoju djecu, ali ne zanemarujući nimalo njihov materinski jezik pritom. Dakle, postoje mudri obrazci naobrazbe, u povijesti naobrazbe, pa i u sadašnjosti u svijetu. Nije jednako važno, naravno, za sve struke da se poučavaju i na stranim jezicima i na domaćem jeziku, ali u svakom slučaju bitno je možda za komunikaciju sa svijetom da se naši studenti nauče komunicirati u svojim strukama i na stranim jezicima, pri tome ja nisam posve siguran da je engleski jedini takav jezik, kao što to mnogi kod nas misle, i nisam čak siguran da će engleski biti glavni svjetski jezik za 10 ili 20 godina. Ako gledate i demografske, i gospodarske, i političke pokazatelje u svijetu, ima tu mnogo otvorenih pitanja i dinamičnih procesa. Mogli bi i neki teži jezici od engleskoga postati važniji od engleskoga. Svoj jezik možete očuvati u svjetskoj komunikaciji i trajno čuvati. Ili ga možete jednom izgubiti i ako baš niste tako snažna nacija kao što su Židovi, teško da ćete ga ikada više obnoviti. To se gotovo nije dogodilo u povijesti. A mi ipak nismo narod koji je napisao Bibliju na svojem jeziku i nisam siguran da bismo se mogli pouzdati u toliku Božju milost. Mislim da bi bilo bolje da svoj jezik sačuvamo. I ono što je vrlo bitno, da bi se on sačuvao kao onakav jezik koji može funkcionirati u Europskoj uniji, to je da se na njem doista mogu pisati rasprave na svim znanstvenim područjima. To ne znači da svi moramo pisati samo rasprave na hrvatskom, dapače, ja već sada pišem više na engleskom nego na hrvatskom, ali moram reći s velikom ljubavlju pišem na hrvatskom. I trudim se da za sve o čemu pišem stvorim i nazivlje na hrvatskom. S druge strane, otvara se čitav niz pitanja o kojima sada možda i ne treba daleko govoriti, ali treba jednu stvar reći jasno. Već u situaciji u kojoj, ako se ogledamo oko sebe, vidjet ćemo da oni koji najmanje cijene hrvatski jezik i najradije bi ga potisnuli i umjesto njega, ne pored njega, nego umjesto njega, uveli neki drugi, a to je gotovo uvijek
do dosade engleski, jedino engleski jezik, kao da druge ne znaju. A ne znaju ni njega. To su ljudi koji najčešće ni hrvatski ne znaju ni engleski. A oni ljudi koji se upinju svom silom da se taj hrvatski njeguje, čuva i razvija u hrvatskom, to su vam sve ljudi koji bi mirno mogli komunicirati još na nekoliko svjetskih jezika i ništa im zapravo ne bi falilo u životu. Ali vole taj hrvatski. Što im je ne znam, ali vole taj hrvatski. Dakle, nisu oni ljudi koji jesu svjetski u našoj sredini zagovornici istiskivanja hrvatskoga, nego baš oni koji nisu predstavnici nikakve svjetske znanosti niti kulture. Možemo ipak biti sretni da oni koji doista jesu, nadam se, nekako dobri predstavnici hrvatske kulture i znanosti, već i međunarodne znanosti u našoj sredini, dobrim dijelom zagovaraju i štite hrvatski u ovoj sredini. Malo je lošiji omjer u krugovima ljudi u politici. Dakle, tu je možda najveća zaštita hrvatskoga to što malo njih zna strane jezike. Ali ne trebamo se u tu zaštitu pouzdati. Nego, rekao bih, najpotrebnije je biti svjestan da se maloj sredini kao što je Hrvatska itekako trebaju učiti strani jezici, ali da se isto tako itekako treba čuvati vlastiti jezik i nikoga drugi neće čuvati ako ga ne budemo mi. I da on prvo, ako se održi takav da se na njem može komunicirati na svim područjima kulture i na svim područjima znanosti, onda će biti standardni jezik i onda će imati nekoga smisla to da bude jedan od službenih jezika u Europskoj uniji i naravno, kako bi naši stari rekli, diplomatički jezik u međunarodnoj komunikaciji kada je to primjereno. Ako on izgubi te atribute, uzalud će pisati da je jedan od jezika Europske unije, jer neće moći više funkcionirati kao takav. Odgovornost je za sve to na nama. Da bi on bio takav, potrebne su u prvom redu dvije stvari. Nemojmo se možda zbog toga upravo koncentrirati na stvari koje su sporedne, nego možda nam ih neki stalno stavljaju pred nos baš zato da ne bismo shvatili što je bitno. Nije bitno. Ne kažem da nema boljih i loših rješenja. Ja osobno, na primjer, mislim da je bolje pisati duge afrikate nego ne pisati duge afrikate i da je to čak mnogo sustavnije u sustavu fonološkoga pravopisa. Nikakvoga korijenskoga, nego baš fonološkoga pravopisa. Ali bez obzira na to što ja to mislim, hrvatski neće propasti ako ne budemo pisali duge afrikate. Kako ćemo pisati kratki jat nakon slova R? To isto tako nije ključno pitanje za opstanak čak niti najzahtjevnijeg hrvatskoga jezika, iako ne kažem da je sve jedno i nekome će tu biti važnija književna tradicija hrvatskoga jezika, nekomu će biti važniji i neki drugi kriteriji. Međutim, tih nekoliko otvorenih pitanja ne čine hrvatski nestandardiziranim jezikom i ne čine ga niti nestabilnim, niti stvaraju kaos u hrvatskom jeziku i baš da se ljudi podijele jedni u ta 4 otvorena pitanja, pišu na jedan, na drugi način, 98% onoga što pišu bilo bi pisano na isti način. Toga treba biti svjestan. Nije to ključno pitanje. Ključno je pitanje da li će hrvatski biti, to je zato i naglašeno u ovom bloku i zahvalan sam da je to naglašeno, da li će on biti ne zakonom propisan kakav treba biti, to bi bilo zlo i na kraju teško je zamisliti zakonodavce koji bi bili kvalificirani pa da nam propišu kakav nam jezik treba biti. Ali on treba biti zakonom zaštićen. Njegova uporaba javna treba biti zakonom zaštićena, to je ono što piše u Ustavu, to bi trebalo provesti kroz, po mogućnosti, jedan zakon o javnoj uporabi hrvatskoga jezika koji ništa ne prejudicira o tome kako ćemo mi taj jezik razvijati, ali prejudicira ili određuje da će taj jezik biti u službenoj uporabi u Republici Hrvatskoj, a onda bi to trebalo značiti i u visokoj naobrazbi i u znanosti, ne tako da drugih jezika ne bude, nego tako da bude uvijek i njega. Jedna stvar je javna uporaba hrvatskoga jezika. Druga ključna stvar
jest u svijetu koji je toliko, naravno i dinamičan, i gdje se stalno mijenjaju uvjeti života, gdje se stalno šire područja znanja, otkrivaju nova područja i nove djelatnosti i stalno stvaraju mnogi novi pojmovi. Za te nove pojmove jezik mora naći svoj izraz. Ako to ne može iz svoje građe, onda će to učiniti tako da posuđuje tuđice. Gdje se pojavi neki pojam, posudit će tu riječ. Neki jezici to uistinu ne mogu, usprkos tomu dobro funkcioniraju. Jezik koji uglavnom može posuditi iz svih jezika svijeta i zato je jedan od najbogatijih, jer osim svojeg bogatstva ima bogatstvo svih jezika svijeta, je engleski. Samo jedan je još bogatiji, iz kojega engleski ne posuđuje mnogo, a on posuđuje mnogo iz engleskoga, to je hindski. Dakle, on isto može posuditi iz svih jezika i ostati takav kakav jest, ali ima jezika koji nisu takvi. Francuzi se trude da njihov ne bude takav. Neću sada ulaziti u analizu, ali jednim dijelom naravno jako paze na čistoću svog jezika, makar naravno događaju se stvari koje im nužno naravno izmiču kontroli. Njemački je jezik koji je stvorio vrlo bogatu i razvijenu znanstvenu terminologiju, ne služeći se u prvom redu posuđenicama, nego iz vlastitih tvorbenih mogućnosti stvarajući iz svog jezičnog bogatstva izraze za sve pojmove koji su im trebali. Naravno da svaki jezik posudi izvjestan broj stranih riječi, u tome ništa nije loše. Ja bih rekao, dok posuđujete strane riječi, pa onda povremeno neke zamjenjujete dobrim, novim riječima u vlastitom jeziku, jer je jezik živ, dotle je sve potpuno u redu, kao i dok dobro probavljate hranu. Kada posuđujete tako masivno da to više ne možete probaviti, onda to liči kao na zastoj u probavi. Takav jezik ne izgleda dobro. Ako već nije takav, a hrvatski nije takav. Hrvatski je jezik koji spada u one jezike koji stvaraju svoju terminologiju. Takva je cijela tradicija hrvatske leksikografije i filologije od 16. stoljeća do više manje danas. U svakom slučaju barem do razdoblja kad je prevladala škola hrvatskih vukovaca. Tada se naprosto zanemarila, izgubila se svijest da se moraju stvarati nove riječi za civilizacijske pojmove i pomalo je ušlo u modu posuđivati strane riječi, pa nam danas oni ljudi koji još stoje u takvim, hotimice ću reći, trendovima, predbacuju u medijima, ako se pojavi neka nova hrvatska riječ, da to nije prirodno, da treba prosuditi stranu. Ne treba baš puno naobrazbe da vidite kako s time stoji, ako se samo sjetite da su sve intelektualne riječi za ozbiljniji, zahtjevni intelektualni razgovor u engleskom latinske. A da su sve intelektualne latinske riječi stvarane u vrijeme Varona, Cicerona i tako dalje, uspješne prevedenice i kovanice na osnovi grčkih uzora. Dakle, ako hoćete vrsta riječi, ako je imenica onoma i glagol rema, a prilog epirema, onda će to na latinskom glasiti nomen verbum i ad verbium. Prevešće se i epi i rema, ad i verbium. Ne? Ako se nešto zove pro thesis, prevešće se praepositio, ne, prepozicio. Sve je prevedeno. Svi filozofski termini, svi gramatički termini, svi liječnički termini, sve je skovano na latinskom. Zamislite da su oni imali kolumniste u svojim novinama kakve mi danas imamo. Pa latinski bi ostao jezik seljaka koji obrađuju zemlju po Italiji i jedino bi grčki bio jezik na kojem možete ozbiljno razgovarati. Zahvaljujući tom što nisu imali kolumniste kakve mi danas imamo, latinski je postao jezik ravan grčkome, a veliki jezici današnjega svijeta ne mogu uopće bez njega u prvom redu engleski. Naravno je da je takvo živo reagiranje jezika na intelektualne izazove, izraz života jezika, hrvatski je takav živ jezik, on to može, i zato je druga najvažnija stvar, briga za nazivlje u hrvatskom jeziku. Za nazivlje na svim područjima na kojima se naglo razvijaju novi pojmovi, nove spoznaje, nove. Dakle,
Ono bi trebalo biti što sustavnije, što općenitija briga hrvatske kulture i takve bi pothvate svakako trebalo prvo truditi se da budu što stručnije, što znalačkije, što sa boljom podlogom u dobroj jezikoslovnoj i drugoj naobrazbi provođeni, ali onda i da dobiju što veću potporu. Ako hrvatski jezik bude zaštićen u javnoj uporabi u Hrvatskoj i ako bude razvijao se, a jezik se razvija naravno na više razina, ali u prvom redu u svom leksiku preko nazivlja, gdje se stalno javljaju silne nove potrebe, onda hrvatski ima budućnost, onda može zadržati sve atribute pravoga, standardnog ili književnog jezika i kao takav funkcionirati i u Europskoj uniji i u međunarodnoj komunikaciji. To su možda nekako glavni problemi koji pred nama stoje, a u svjetlu toga se mogu gledati onda i posebniji problemi o kojima ovaj blok govori. Među njima, ja bih samo možda upozorio, ima više članaka, o nekima će sigurno biti riječi, dakle govorit će drugi govornici danas. Ja bih samo možda upozorio, recimo u svom članku kolega Ranko Matasović duhovitim načinom govori o hrvatskom jeziku, ali zapravo treba pročitati ne toliko ono što govori, koliko ono što implicira. On implicira da naš obrazovni sustav nije dovoljno dobar, implicira da hrvatska politika zapravo na, kako reći, nitima kao lutka europskih i međunarodnih direktiva i da zato će donošenje zakona ili nedonošenje se odlučiti izvan Hrvatske. Dakle, neke stvari implicira koje ili jesu istinite ili su dovoljno blizu istini da vrijedi o njima razmisliti. To je više, dakle, rekao bih duhovit članak, ali upozorava na neke stvari koje vrijedi razmisliti. Članak profesora Katičića pak upozorava na povijest nekih problema u standardizaciji hrvatskoga, govori naravno iz njegove perspektive, a on naravno o tome najviše može reći, što je značilo vijeće za hrvatski jezik i njegovo ukidanje. Govori i uz ostalo i o političkoj pozadini nekih događaja u novijoj povijesti hrvatskoga jezika, pa i njegova pravopisa, o pravopisu Babića, Finke, Moguša kao izrazu hrvatskoga proljeća, o pravopisu Silića i Anića kao izrazu razdoblja Milke Planinc i onome o čemu mi danas imamo zapravo otvorene diskusije kao o povijesnim, na neki način, naslojinama onoga što nam se događalo u proteklim desetljećima. To također, dakle, taj aspekt isto vrijedi upoznati i nekako bolje shvatiti, jer se onda isto možda lakše donose nekakve utemeljenije prosudbe. Evo, u svemu ovome ja bih rekao, drago mi je da su uz članke ljudi koji su ovdje prinijeli svoje prinose dani i važni dokumenti. Ja bih samo svima zainteresiranima preporučio da ih pročitaju, a isto tako mi je jako drago da se na kraju tih dokumenata nalazi i onaj prijedlog zakona o javnoj uporabi hrvatskog jezika, koji je zapravo bio na neki način možda najveći iskorak koji je uopće neko u našoj politici učinio od osamostaljenja do danas u nastojanju da osigura budućnost hrvatskom jeziku. Taj zakon nije loše sročen, taj prijedlog zakona nije loše sročen, to ne znači da se ne može nešto napraviti drugačije, ali on je jako dobro usmjeren. Ono što je potrebno, to nije sve nam odrediti u jeziku, nego zaštititi jezik, a onda dati, a ono što treba naš jezik određivati i razvijati, još samo da to kažem, to nije niti država, niti vlast, niti zakonodavstvo, nego je to dobra naobrazba u ovoj zemlji. Dobar sustav naobrazbe, što viši standardi kulture i što viši standardi znanosti, koja neće zaboraviti niti na hrvatski jezik. Evo, hvala.
Poštovani slušatelji, u današnjoj emisiji imali ste priliku čuti izlaganje akademika Mislava Ježića sa skupa u Matici Hrvatskoj, koji se bavio položajem hrvatskoga jezika jučer, danas, sutra. Emisiju je snimio Srđan Nogić, uredila Nevenka Dujmović.